Na igralištu Roberta Komena u Rijeci odigran je 45. memorijalni turnir Pero Radaković, na kojem su nastupile četiri momčadi u kategoriji starih pionira. Zagreb, Međimurje, Slovenske Domžale i domaćin Rijeka borile su se za trofej kojeg je prošle godine osvojila Riječka momčad. U polufinalu Riječani su svladali Međimurje rezultatom 4:0, dok je ekipa Zagreba bila bolja od Domžala. U finalu se između Rijeke i Zagreba igrala čvrsta utakmica s puno duela. Gosti su šokirali domaćine pogodkom u prvoj minuti, no riječka ekipa odgovorila je pogodkom samo minutu kasnije. Do pred sam kraj utakmice vodila se bitka većinom na sredini terena i kad su svi mislili da će pobjednika odlučivati 11-erci, Riječani su poveli 2:1, također iz najstrože kazne. Pripreme su. Radimo krvavo već 3 tjedna i zadovoljno sam onim istrčanim, znači uvijek može bolje. Taktički smo udregali utakmicu na rezultat, da ipak predstavimo nogometnu kru Rijeka u jednom pravom svijetu. Finale je možda bio najbolji pokazatelj šta nas čeka u drugom dijelu sezone. Zagreb je jedan od suparnika prvog HNL, kako ste vidjeli tu utakmicu? Potvrda prava prvenstvena utakmica koja će nas sigurno i ove godine, ovaj dio, drugi dio, će sigurno čekati ovakva jedna bitka. Znači svaka utakmica je novi izazov, tako da smatram da moramo imati samo dobar pristup, odnos prema igri, poštivati ovdje što je ovaj klub pružio, razvit dobre igrače i rezultat će onda sam doći po sebi. Ovaj turnir igra se u čast jednom od najvećih igrača u povijesti nogometnog kluba Rijeka, Pere Radakovića, a njegov sin Petar već je godinama počasni gost ovog natjecanja. 45. turnir povodom njegove smrti i hvala nogometnom klubu Rijeci i ljudima u omladinskom pogonu koji se održavaju tu tradiciju već taj niz godina. Iako ovaj turnir nema poseban natjecateljski značaj, ovakve utakmice dobra su priprema mladim igračima za nadolazeći nastavak prvenstva. Već smo prošli, znači, pripreme u Umagu i imamo sad ovih par tjedana, imamo malo teže treninge i napornije i veći intenzitet i to će znači da ćemo biti bolji u drugom dijelu polusezone i dignut se malo na tablici jer dosta loše stojimo. Ovo je 27. put kako ekipe nogometnog kluba Rijeka podižu pehar najboljih na ovom turniru, a mi se nadamo kako će ovakvi slavlja u budućnosti biti još više. Gol!